Viškovo je jedna od najbogatijih i najrazvijenijih hrvatskih općina. To je nadaleko i naširoko dobro poznata činjenica. No, u ovoj emisiji dotaknut ćemo se onog nešto manje, barem za sada, prepoznatog bogatstva Viškova, šetnica i biciklističkih staza. Počet ćemo stazom Mića i Vela Sopela, koja je dio pješačko-rekreacijske ponude i ujedno poveznica sa životnom pričom jednog od najznačajnijih imena Halubija i Kastavštine, skladatelja Ivana Matetića Ronjgova. Jednim putićem ove staze stiže se do odmorišta oblikovanog suhozidima, što predstavlja tradicionalni graditeljski element, gromaču. Kada želite urediti pješačke, odnosno biciklističke staze koje prolaze prirodom, onda se traže minimalne intervencije u prostor, tako da smo mi odradili one grube, ajmo reći, građevinske radove da te staze učinimo što dostupnije. I možemo reći da smo negdje u ovih proteklih godina uložili oko 1 milijun kuna. Recimo prošle godine uređenje ove pješačke staze i Vidikovca, vidjeti da smo nastojali očuvati upravo ovaj suhozid kao jedan tradicijski element gradnje, oko 180.000-200.000 kuna. Lagana šetnja po putiću od Mića i Vele Sopele vodi nas do Vidikovca, koji pruža pogled na još netaknutu prirodu. Uređenjem staze u sportsko-rekreacijskoj zoni Ronjgi, općina je iskoristila potencijal koji pruža razvoj outdoor aktivnosti, odnosno aktivnosti u prirodi. Moram reći da općina Viškovo surađuje i sa ostalim jedinicama Riječkog prstena i sa turističkom zajednicom grada Rijeke, jer nam je cilj upravo povezati sve naše pješačke, odnosno biciklističke staze i ponuditi to kao turistički proizvod, pa možemo reći da svi zajedno raspolažemo sa resursom negdje oko 100-tinjak kilometara pješačko-biciklističkih staza, što je zaista jedna lijepa brojka i sigurno interesantna i rekreativcima, ali i onima koji se profesionalno bave upravo tim sportom. Da Viškovo slijedi turističke trendove, svjedoči i plan izgradnje adrenalinskog parka i kamp odmorišta neposredno ispod spomenutog Vidikovca na putiću od Miće i Vele Sopele. To je isto tako jedna vrlo zanimljiva usluga koju želimo pružiti na našem području. Za sada smo pripremili prostorno-plansku dokumentaciju, ali isto tako radimo i pripremu vezanu za projektnu dokumentaciju za pripremu infrastrukture. Tako da će to biti jedna lijepa zaokružena sportsko-rekreacijska zona. Još jedna uređena zona je na području Halubjana, koja ima više sportsku notu, dok će Ronjgi ponajprije biti rekreacijska zona. Do Ronjgi će voditi obnovljena cesta, jer će do kraja godine početi radovi na kompletnoj obnovi dionice Mladenić i Ronjgi sa svom pripadajućom, a nedostajućom infrastrukturom. Iako se Viškovo prostire na relativno maloj površini, mjesta za provođenje aktivnosti ima i više nego dovoljno. Upravo ga blizina rijeke Opatije i Slovenije čini privlačnim i omiljenim. Uređene šetnice jednostavno vas privlače na ugodnu šetnju raznolikim šumskim krajulicima u dvoje, u društvu ili s razigranim kućnim ljubimcem, bez obzira je li riječ o odmoru, rekreaciji ili uživanju na svježem zraku. Jedna od uistinu posebnih šetnica, duljine oko 15 km, jest Lončeva griža, čiji se greben nalazi iznad sela Skvažići. Simpatična putokazna signalizacija usmjerava vas gotovo na svakom koraku, pa je nemoguće izgubiti se. Mi se nalazimo na otprilike 500-tinjak metara nadmorske visine. Ovo je jedan od ljepših vidikovaca na našem području. Kao što ste mogli već vidjeti, tu gdje god se okrenemo, prekrasan je vidik. Dakle, Gnomničke Alpe, pogled na Kvarner, cijela Učka, pa evo po jako dobrom vremenu vide se čak i planine u Sloveniji. Putem do tog planinarskog Vidikovca nalaze se mnogobrojne interpretacijske ploče na čakavskom, književnom hrvatskom i engleskom jeziku, koje opisuju rad povijesnih kamenoloma. Ispod Vidikovca nalazi se i mini galerija na otvorenom. Izradili smo ju u suradnji sa Udrugom likovnih umjetnika Amatera braća Baštijan s nazivom Pogled s kamika, jer upravo nalazimo se na jednoj uzvisini na kojoj je u neposrednoj blizini bio i kamenolom. U pozadini možete vidjeti i alate koji su korišteni prilikom vađenja kamena za
klesarske radove. Ono što želimo učiniti je promocija promidžba i tu ćemo sigurno uložiti dodatna sredstva i kroz turističku zajednicu, ali i kao općina Viškovo, da promoviramo upravo outdoor aktivnosti, pješačenje, biciklizam. Prošle godine smo bili domaćini Tour of Croatia, ove godine ćemo također biti domaćini i to je upravo jedan način kako promovirati Viškovo i u ovom svjetlu. Za potrebe snimanja ove emisije obišli smo i šetnicu Plešivac, ukupne dužine 8,5 km. Pogodna je za sve uzraste, male i velike, mlade i stare, s klupama za odmor na kojima se može opustiti i odmoriti u prirodnim ljepotama šumovitog krajolika. Emisiju smo snimali drugog dana proljeća koje je ove godine, barem po zelenilu koje dodatno uljepšava šetnju, malo kasni. Lokalno stanovništvo kaže da ove staze za lijepih dana obiluju šetačima. U to se dolaskom lijepog proljetnog vremena možete uvjeriti i sami, jer boravak na zraku i u prirodi liječi dušu i tijelo. Odlično, ovo je raj, nema što drugo reći. A poznato je da su šume, da su lječilišta, mislim Japanci to jako dobro znaju sada i mi bi trebali saznati normalno. Koliko često šetate i da li vam paše? Pa svaki dan po 2 sata tako. A vidim ima sve više ljudi, hvala Bogu, posebno kad dođe ljepše vrijeme, tako da. Ljudi znaju šta je dobro. Ovo je izvanredna zapravo prilika pozvati sve šetače, ljubitelje prirode koji žele boraviti na svježem zraku. S dolaskom proljeća sa Planinarskim društvom Viškovo organiziramo šetnje svaku srijedu i petak s polaskom u 18 sati s parkirališta Milihovo. I evo, obići ćemo sve šetnice na našem području, upoznati i zavičaj, ali i dobro se družiti sa svima. Turistička zajednica za svake šetnje rekreativce počasti napicima i domaćim kolačima. Još jedna pješačka staza nalazi se u mjestu Milohni. Hodajući njome dolazi se do još jednog fenomena, Kapitovca, jedne od najvećih i najdubljih udubina na Halubiju. To je kalić koji nikada nije presušio. Pa možemo reći po pričanju starih ljudi da su tu nekada davno u nestašici tijekom ljetnih mjeseci ljudi dolazili po vodu kako bi imali za životinje doma, budući da je ovaj kalić nikada nije presušio. Duž staze upoznaćete i tehniku suhozida, slaganje kamenja bez veziva kojom su generacije i generacije zidale gromače, međe između posjeda. Poželite li se odmoriti ili provesti neko vrijeme na Kapitovcu, imate savršeno mjesto. Mi smo proteklih godina, znači u 2016. i 2017. uredili ovo mjesto, nazvavši ga kao odmorište ili mjesto za počinut. Tu smo postavili stolove sa klupama kao i ljuljačke, tako da ljudi zaista mogu šetnjom po šetnici Milohni doći na ovo jedno pravo, mirno i posebno mjesto te napraviti si jedan mali piknik ili uživati evo u čistim zvukovima samo iz prirode. Evo, mi smo danas ovdje, čujemo samo tišinu i eventualno zvukove ptica. To je, ja mislim, upravo jedna od najboljih pozivnica da dođete, vidite kako je udaljeno nekakvih možda 10 minuta od prometnice, mjesto u kojem potpuno možete uživati u miru i tišini. Zajedničko svim šetnicama na Viškovu jest da su prilagođene mladima i starima, djeci, onima s više ili nešto manje fizičke spreme. Osim toga, sve su međusobno povezane, pa se u jednom danu mogu istražiti primjerice Viškovo i Kastav. Sve ovo zauzima značajno mjesto i u strategiji razvoja turizma općine Viškovo, koja je osim neprocjenjive kulturne baštine prepoznala i turistički trend outdoor aktivnosti, sve popularnije pješačenje i biciklizam. 5 označenih biciklističkih staza prolazi dužinom od oko 75 km. Nastojimo zaokružiti ovu priču i upotpuniti je sa razvojem sustava javnih bicikala i moramo reći da nam je projekt prepoznat i od Ministarstva turizma i Hrvatske turističke zajednice, tako da nam je plan razviti sustav javnih bicikala, jedan dio će biti elektrobicikle, druge će biti upravo brdske bicikle kako bi svi posjetitelji mogli proći ove staze koje im želimo ponuditi. I to će biti jedna cjelovita ponuda i mislim da ćemo biti među prvima koji će upravo imati takav sustav.
Taj adut sigurno će koristiti turisti, ali i domaći gosti koji odmor žele provesti aktivno istražujući našu regiju. Turistička zajednica tiskala je niz brošura i karti, a razvijena je i mobilna aplikacija koja omogućava pretraživanje 40 staza. Na njihovim web stranicama nalaze se sve informacije potrebne za istraživanje postojećih i novih staza, pješke ili biciklom. Nadam se da ćemo u budućnosti imati priliku stvarati sve više aktivnosti, dakle outdoor aktivnosti na području općine Viškovo, uključujući i razne biciklističke utrke, šetnje, pješačenje i slično. Mi ulažemo kontinuirano u sportsku infrastrukturu. Znači, u posljednje 2 godine smo možda negdje oko 3 milijuna kuna uložili u sportsku infrastrukturu koja je sastavni dio nekakvog urbanog života, ali moramo biti svjesni da je priroda oko nas i da trebamo koristiti i prirodu. Resurse, pa zato evo poziv svima da nam se pridruže, dođu i vide Viškovo i upoznaju Viškovo s ove druge strane. A ta druga strana pruža ugodnu šetnju ili bicikliranje šumskim krajolicima, odmor, rekreaciju, mir, tišinu, sve ono što nam je u ovom užurbanom, modernom načinu života prijeko potrebno. Otkrijte i pronađite zadovoljstvo u šetnji prirodnim prostorom i vi spojite ugodu i rekreaciju, okusite Viškovo na drugačiji način.